Dobrodošli u novi video. Danas vam govorim o nevinoj dječici. O blagdanu nevine dječice koji danas slavimo. O povijesti blagdana ide ovako. Židovski kralj Herod dogovorio se sa sveta tri kralja da mu pri povratku jave gdje se nalazi novorođeni Isus. Bog se ukazao kraljevima u snu i poručio im da odu kući bez povratka Herodu, što su i učinili. Herod ih je čekao dok nije shvatio da se neće vratiti. Želio je dati ubiti Isusa, jer se bojao da će ga zbaciti s kraljevskog prijestolja. To je bila zabluda, jer je Isus došao uspostaviti kraljevstvo Božije, nebesko, a ne zemaljsko. Herod je ljutit i uplašen naredio svojim vojnicima da ubiju svu mušku djecu u Betlehemu i okolici od 2 godine naniže. Vojnici su to i izvršili. Isusa nisu uspjeli pogubiti jer je na vrijeme anđeo u snu poručio svetom Josipu da s djevicom Marijom i Isusom pobjegne u Egipat. Ne zna se točan broj pogubljene djece. Štovanje, katolička crkva ih smatra mučenicima koji su u raju, jer su nevini stradali za Isusa. U katoličkom kalendaru slavi se spomen nevine dječice 28. prosinca nekoliko dana nakon Božića. Za dan nevine dječice vezan je hrvatski pučki običaj šibanja zvan Herodeševom, mladenci ili Šibarjevom. Odrasli su djecu običavali ošinuti svježim prutom ili korbačem, pletenim od vrbovine. Time se podsjećalo na događaj ubijanja djece u Betlehemu, ali i magijski željelo postići dobro zdravlje, jer se vjerovalo da svježa biljka prenosi životnu snagu na šibanu osobu. Evo, toliko o tome od mene. Vidimo se u sljedećem videu. Doviđenja.